Drugim loptama negoli. Sedni pasom, šansa, 2-1! 2-1 vodi Sarajevo! Iznenada se stvorila prilika za Harisa Duljevića, koji matira Antolovića za vodstvo svoje ekipe. Drugo u utakmici. 69. minuta. Velika greška zadnje linije željezničara. Haris Duljević koji je ušao u igru, nismo ga mnogo vidjeli, ali u pravom trenutku se pokazao i matirao Marijana Antolovića za vodstvo svoje ekipe od 2-1. Katastrofalna pogreška zadnje linije željezničara. Pogledajte ovdje, čini mi se da je Kosorić bio u ovoj situaciji, tako je zakasnio na ovu loptu. Zeljković je spavao, nije ispratio Harisa Duljevića koji matira Antolovića za iznenadno vodstvo Sarajeva 2-1. Erupcija oduševljenja na dijelu tribine gdje su smješteni navijači Sarajeva, horde zla, kako i ne bi, njihov tim vodi od 69. minute sa 2-1.